Poznati je bosansko-hercegovački košarkaš i zvijezda NBA lige Jusuf Nurkić. Trenutno se nalazi u Zagrebu gdje liječi povredu zbog koje je izbačen sa NBA parketa. On je ovih dana oduševio hrvatsku i regionalnu javnost humanitarnom donacijom. Naime, on je donirao klinici za dječje bolesti u Klaićevoj 250.000 kuna. Ovaj košarkaš Portland Trail Blazersa na svom Facebook profilu napisao je: "Moje srce će biti ispunjeno ako smo spasili samo jedan dječji život i pomogli radu vrijednog medicinskog osoblja." Objavu je imala i klinika koja se zahvalila poznatom sportisti. NBA igrač Portland Trail Blazersa Jusuf Nurkić tokom boravka u Zagrebu na ličnu inicijativu i u dogovoru sa primariusom Zoranom Barčotom, dječjim kirurgom i voditeljem OHBP-a, donirao novu opremu za rad objedinjenom hitnom bolničkom prijemu klinike za dječje bolesti Zagreb u vrijednosti 250.000 kuna. Pozdravljamo potez bosanske zvijeri, kako ga popularno zovu širom svijeta. Očekujemo da se uskoro vrati na parket u najboljem izdanju.